Možeš malo i njih, znaš. Mate, nemoj. Mate, nemoj. Snimanje je bilo super, još jedno novo iskustvo, jedva čekamo opet. Tko najbolje izvodi solo akrobacije? Tko je najsmješniji u ekipi? Tko najviše priča dok se radi? Ona je blagovatica. Tko je najhrabriji? Tko se najviše boji? Tko je najpozitivnija osoba u ekipi? Trenernica. Tko najviše jede u ekipi? Ona ne jede, ona metica. Tko ima najviše simpatija u ekipi? Ona i mijenja. Tko najmanje jede u ekipi? Ona ne jede kuću. Tko trenerici najviše diže tlak? Tko trenerici najviše sluša? Njezin Dimas. Tko se najviše šminka u ekipi? Tko veže kosu svaki put kako bi izbjegao vježbe? Tko je najbolji flajer? Ja sam. Tko najviše zanovjeta u ekipi? Ona. Tko najviše galami? Ona definitivno. Odjekuje sve. Tko je najtiši u ekipi? Ona nije čovjek. Da. Tko se najviše šminka u ekipi? Trenerska.